svima i hvala što ste došli. Evo, ja bih se zahvalio u ime kolektiva 4B i naravno zahvalio bih se gradu Šibeniku, turističkoj zajednici i tvrđavi kulture što sam i ove godine pružili priliku da se možemo kroz skulpturu izraziti i jednog velikana ponovno pokazati u jednom predivnom svijetlu. U razmišljanju koga ćemo ove godine predstaviti nakon knjige i Roberta Visianija te gramofona Jester Mezzoleni, nije bilo teško za odabrati. Tu smo na kraju odabrali Dražena Petrovića, kojeg ćete imati priliku vidjeti. I to je upravo poruka koju mi želimo prenijeti. Znači da uz puno rada, truda, sve se može ostvariti i tako djeci bi poručili isto tako da kroz rad, trud mogu sve ostvariti. Drage prijateljice, dragi prijatelji, ja ću početi od ove rečenice kada je rečeno da je Dražen primjer kako uz puno rada i truda se može nešto učiniti i biti prepoznatljiv, a ja bih čestitao i kolektivu 4B i svim tim mladim ljudima okupljenim u raznim šibenskim udrugama, ekipi Tvrđave kulture koja je isto tako skup vrlo mladih, ambicioznih i promoćurnih ljudi, jer oni su pokazatelj kako se radom, trudom može uspjeti. Činjenica je da je šibenski advent, odnosno zbivanja na šibenskom adventu, famozna adventura, kako je šibenski park Roberta Visianija postao mjesto koje se ne može zaobići. Ali je postalo i mjesto svoje vrsne šibenske retrospektive, njegove bogate povijesti i kulture. Ja bih rekao da prije nego što je bila Flora Dalmatika i Robert Visiani, da mnogi mladi Šibenčanke i Šibenčani nisu znali zašto se baš park zove po Robertu Visianiju, ko je taj tip Robert Visiani, sada to znaju. Kao što vjerojatno mnoga naša djeca nisu znala ko je Jester Mezzoleni, zašto je šibensko kazalište specifično, ali će kroz ovu ovogodišnju priču i prezentaciju u parku vjerojatno u detalje, kako god mi mislili da je priča o Draženu ispričana, biti ponovo prikazana na drugačiji način. Ajmo.